Tin, jedan od organizatora ovdje, domaćina, treće po redu Rescue Challenge u Hrvatskoj, u Karlovcu, uvertira za svjetsko prvenstvo u 9. mjesecu, naslonjen si na novo Renaultovo vozilo. Možeš li nam nešto reći o njemu? Evo ga, novi Renault Megane od našeg sponzora, to je sponzora Svjetske spasilačke organizacije. Ovo je jedan u floti od 36 potpuno novih vozila koje ćemo koristiti na svjetskom prvenstvu u scenarijima. Naime, mi ćemo te aute rezati, uništiti. Ovaj auto nam je Renault dozvolio da prezentiramo i srežemo čak i na našem Croatia Rescue Challenge-u. Evo sad pred vašim očima okrenut ćemo ga na krov i javna vatrogasna postrojba Varaždin će oslobađati osobu iz njega. Da li vas boli srce tako rezati nove auto? Ne boli nas ništa. Boli nas briga. Uživajte. Hvala. Subscribe na Croatia Firefighters. Naravno. Molim vas jedan pljesak za ekipu javne vatrogasne postrojbe Sisak. Sretno! Dobro, samo gledat ravno u mene, ne micat glavom, dobro? Mi smo tu da pomognemo, bit će sve u redu, dobro? Samo volim. Leđa i glava. Dobro, jeste gubili svijest? Da? Niste? Jel teško disat? Da?
I evo nas sa zapovjednikom javne vatrogasne postrojbe, njegovi dečki i on organizira ovo zajedno sa sponzorima, ali da nije javne vatrogasne postrojbe Karlovac, sumnjam da bi ovoga bilo tu. Evo već 3. godinu Croatia Rescue Challenge. Evo izlaze. Najave kreću. 10 minuta izolacije. Evo možete nastaviti. Znači 3. Rescue Challenge na istom mjestu, 32 ekipe iz cijele Hrvatske, imamo goste iz Austrije, Češke, Bosne i Hercegovine i žensku ekipu iz Španjolske, malo i atraktivnosti u ovom našem teškom poslu. I jučer smo imali po prvi puta Trauma Challenge, 16 ekipa iz Zavoda za hitnu medicinu iz cijele Hrvatske. To natjecanje smo jučer i završili. Možete negdje naći koji su pobjednici, da sad ne pogriješimo u njihovom redoslijedu. Znači pobjednik i u tom challenge-u je predstavnik sljedeće godine na svjetskom prvenstvu u Brazilu. I ovo isto, ovaj Croatia Rescue Challenge je izlučno natjecanje za sljedeću godinu. Pobjednik ide i predstavlja Hrvatsku na svjetskom prvenstvu u Brazilu. Mi smo domaćini u 9. mjesecu svjetskog natjecanja, evo samo ste pročitali. Očekujemo nekih 30 zemalja, 70 ekipa isto u 2 discipline, znači u traumi i u extricationu. I evo, od sutra već krećemo u organizaciju tog prvenstva, već smo dobar dio odradili naravno, ali očekuje nas vruće ljeto do 9. mjeseca dok to sve ne posložimo, jer nekih 4 puta veći sigurno je obim poslova. Da li vam se javljaju sponzori? Hoće biti dovoljno? Od ovoga prvenstva i svjetskoga usporedba je puta 4. Evo ovdje smo imali u ova 2 dana nekih 40 do 50 auti za rezanje. Za svjetsko prvenstvo nam treba negdje do 250 planiramo. Renault je jedan od sponzora koji je osigurao aute. Dobili smo 36 novih auti za svjetsko prvenstvo. Jednoga smo i danas već upotrebili u drugom scenariju. ILP Varaždin je dobio priliku rezati ovoga novog Renaulta Megana. Malo nam je to sve čudno i šteta, ali znači to sve pridonosi našoj edukaciji da budemo bolji u stvarnim situacijama na stvarnom događaju. Nažalost, evo mi u Karlovcu smo u ovo proljeće stvarno imali prilično prometnih nezgoda i poginulih u tim nesrećama, tako da definitivno ovo sve pridonosi da budemo bolji i da pridonosimo sigurnosti u prometu. Evo u sklopu ovog challenge-a nije samo stvar natjecanja, nego stvar stvarno prenošenja znanja i da budemo bolji, da prenosimo to znanje i učimo i druge timove. Može malo podrške za vatrogasce iz Siska, ajmo! Ovdje smo imali znači dječji poligon i u sklopu ovog challenge-a imamo edukacije, bile su edukacije znači gašenje požara električnih vozila, psihološka pomoć vatrogascima nakon baš ovakvih teških nezgoda gdje stvarno imamo velikih traumi i na nesreću i poginulih osoba. I treća je bila edukacija, znači baš vezano za traumu, pružanje prve pomoći za zaustavljanje krvarenja. Spomenuli ste Renault kao jedan od sponzora, da li se javljaju sponzori, imate li dovoljno, treba li vam još sponzora, možete pozvati ovim putem? Da, evo, sponzora treba stvarno poprilično i da ih nema ovoliko koliko ste, ako vidite na našim majicama, spomenuli smo sve te sponzore koji su nam pomogli, da li sa nekakvom opremom ili sa novčano. Da bi ovo sproveli, ovo takmičenje košta nekih tipa i skoro oko 40.000 eura će biti, to ćemo znati kroz sljedeći tjedan kad nas svi to sjedne računi, a svjetsko prvenstvo nenormalne su cifre i definitivno nisam vjerovao da to može tu koštati. Kako smo prošle godine bili u Portugalu, da su oni imali trošak od nekih 300.000 eura, a godinu prije je bio Luksemburg sa 350, tako su negdje Španjolci još 2 godine prije toga imali. Ja sam bio nekakvih razmišljanja oko 200 i da je
da bi bilo to. Evo, mi smo sad na neki 360 tisuća eura. Definitivno bez Hrvatske vatrogasne zajednice i sa potporom sa nekih 200.000 eura to bi bilo nemoguće za odraditi. Ljudi su tu isto jako bitan segment, vama iz čitave županije, vaše kolege dolaze iz dobrovoljnih vatrogasnih društva i sve ovdje danas pomažu radu, vjerovatno će tako biti na svjetskom prvenstvu. Oni su isto jedan kotač koji pomaže u ovome svemu. Zahvala idemo i njima isto, a vama želimo puno uspjeha u ovome da završi danas ovo sve kako treba i puno uspjeha na svjetskom prvenstvu. Hvala lijepo na vašim željama, na praćenju. Evo, za spomenuti je i Crveni križ, gradska udruga Crvenog križa grada Karlovca, koja je odradila sve one ozljede koje su stvarno realistične bile vezane u traumi jučer. Zahvala njima, zahvala svim studentima i srednjoj školi, medicinskoj školi koji su volonteri i koji su ovdje glume ova 2 dana na ovoj vrućini ozlijeđene osobe. Isto tako zahvala svim volonterima iz dobrovoljnih vatrogasnih društava, ne samo iz grada Karlovca nego širom županije, a od javnih vatrogasnih postrojbi definitivno Varaždin, Slavonski Brod i Sisak koji su ovdje s nama, slažu ove scenarije i koje isto je vrsta pripreme za svjetsko prvenstvo jer nećemo mi moći to sami odraditi, oni su nam veliki suport i zajedno ćemo taj dio odraditi jer je ovo natjecanje svih vatrogasaca Hrvatske. Na temelju ovog našeg natjecanja koje smo počeli prije 3 godine, Hrvatska vatrogasna zajednica se učlanila u WRO. Mi smo sada punopravni član Svjetske organizacije spašavanja u prometu i evo, prošle godine i naša ekipa imala čast biti prvi predstavnik Hrvatske na svjetskom prvenstvu u Portugalu. Želimo još puno uspjeha i hvala vam što ste preuzeli na sebe ovaj posao odrađivati. Imate veliki respekt od kolega vatrogasca čitave Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine također. Evo, ovdje nastavlja se takmičenje, mi idemo to dalje pratiti. Vama puno hvala i želim vam puno sreće u daljnjem radu. Ujebne, još ću poginuti. Dobro je.